They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Cedar, jesi li čula nešto o curama od kad su otišli na zabavu? Upravo sam bila u šumi. Ne brini se, tata. Blondi Loks i njezine prijateljice neće se više vraćati. To je moj sin. Blondi? Zašto bi ona bila u crnoj šumi? Čudno, jer ona je išla u začaranu šumu sa Ashlyn, Poppy i Cupid. Oni su u krivoj šumi. Sigurno su otišli krivim putem. Pa onda idemo tamo i učinimo nešto. Krenimo! Koliko dugo ćemo još čekati Baba Jagu? Ona mora doći uskoro. Moramo biti strpljivi i razmišljati pozitivno. Pa ja sam pozitivno sigurna da sam dosta čekala. Ovo je hitna situacija. Kako se ovim upravlja? Ured Babe Jage, naprijed! Hej, ovo je puno lakše nego što sam mislila. Još učim, vozač učenik. Uspori! Skreni desno. Lijevo, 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 lijevo. Ups. Ojoj. Oslobođena! Napokon! Čarolija je pošla po krivu, a ja sam bila zarobljena u boci cijelu noć. Raven Queen, jesi li vozila sobu bez moje dozvole? Pa ja... Sviđa mi se to! Predaj se svojoj tamnoj strani, to je odličan početak! Ali učinila sam to zbog naših prijateljica. One su zarobljene u crnoj šumi. Treba im naša pomoć. Ni riječi više! Držite se! Izgled